Thank you.
Thank you.
zaista, ja u čuda vjerujem, a i ne vjerujem, neka čuda ove prirode. Ali evo, bila je litija, čekamo ovu litiju Grbljana i Novljana, ovdje smo svi zajedno, naša braća i djeca naša, da dočekamo sada ih okadijom, blagoslovimo krstom. I prije prvog auta koje je bilo u koloni, više stotina auta, svetala je golubica. I mi vjerujemo da je ovo simbol mira i prije svega simbol pobjede. Neka bi dao Bog, kao posle potopa, što je golub poslat bio od gospoda, kao anđeo, gospodnik, da nosi poruku da je ovo pobjeda, da Milo će proći, njegovo će proći, da će Litije pobjediti i ovaj narod da će izvršiti do kraja. Ne damo svetlje. Živjeti. Amin, Bože, daj, ne damo svetlje. Ne znam ako ima neko da je udomi, ja ću dati lepo.